SOA ima prema zakonu ravnatelja i zamjenika. Zamjenik nije imenovan. Zašto SOA nema zamjenika? HDZ-u ne odgovara. Zakon kaže da SOA ima ravnatelja i njegovog zamjenika ili zamjenicu. Molim, šta se čeka? To su hrvatski zakoni. Umjesto toga licitira se na pijaci ko je vladin kandidat. Vlada za to ima kao tijelo ovlasti kakve ja u izboru novog pata. Nema. Kako... I to je vrlo nekorektno prema Danijelu Markiću. Razgovaramo o njegovom trećem mandatu, nota bene. Nemojte da vam to promakne. Dakle, kad je neko 8, pa 12 godina na čelu nečega što je represivni ili pararepresivni aparat, to je tema za poseban razgovor. Jer to se događa bez izbora, bez demokratske. Dakle, netko donosi odluku da da nekome povjerenje da vodi odvjetništvo, mandat načelnika glavnog stožera je 4 godine, nema više. Ispravno je da je tako, jer vojnici rade, stare, dolaze pred mirovinu i red je da se to i rotira. Naprosto da ih više radi taj posao. Znači, SOA-u će 12 godina voditi jedan čovjek. Ja sam ti čovjekom korektno surađivao. Želim čuti argumente, ali ne preko kasa, preko vojarna, razglasa u vojarnu. Daje se na znanje, crketni s GGB, ne. To se tako ne radi.